adventu Krapine upaljena je prva svijeća. Što zapravo predstoji sljedećih dana? Evo, kao i svake godine, tako i ove, u ovo adventsko vrijeme u Krapini palimo svake subote adventsku svijeću. Evo, upaljena je prva adventska svijeća, svijeća koja je simbol nade, simbol dolaska. Ušli smo u ovo predbožićno vrijeme, rekao bih to tako, vrijeme koje ja mislim da, bez obzira što je Uskrs najveći kršćanski blagdan, ali ovo božićno vrijeme je ipak nekako posebno djeluje na sve nas. Vrijeme koje prvenstveno, evo, bez obzira što je malo hladnije do ova godine, ali ipak u našim srcima stvara dodatnu toplinu. Vrijeme kad moramo pokazati da smo moramo pokazati zajedništvo, moramo se posvetiti obitelji jedni drugima i jedno prekrasno vrijeme. Naravno, grad je i ove godine pripremio bogat program kroz cijeli prosinac. Dodatno smo ukrasili grad, tako da će biti tu programa za sve, i od onih najmlađih do najstarijih, kako predstava kazališnih raznih drugih događanja. Ono što je novo, da i nakon ovih paljenja svijeća imamo glazbeni program ovdje u Parku Matice Hrvatske. Tako danas je ovdje The Sway Band, pa će biti Cure iz Centra, pa će biti Mija Dimšić i polaznici škole roka ovdje iz Krapine. Na ovom mjestu do sad nije bilo adventskih događanja, bila su ili na glavnom trgu ili su bila ispred sveučilišta. Kako to? Pa evo, imali smo svijeće postavljene na središnjem gradskom trgu, imali smo ispred pučkog otvorenog učilišta. Ovaj park je nekako srce grada, pa onda smo željeli da ovaj glazbeni paviljon, koji je nekako neiskorišten, da se dio događanja i ovdje u samom gradskom parku događa. Naravno, početkom adventa sve bliže su dani grada Krapine. Pa evo, na blagdan Svetog Nikole Biskupa obilježavamo dan naše župe, dan našeg grada. Već tradicionalno, kao i svake godine, program će započeti u 9:30 kad ćemo zapaliti svijeće na gradskom groblju za sve one preminule Krapince koji su utkali dio sebe u naš grad. Isto tako, nakon toga je u 10:00 svećana sveta misa u župnoj crkvi Svetog Nikole Biskupa. U 11:30 će biti otvorene CISOK centra od Zavoda za zapošljavanje, a u 12:30 svećana sjednica povodom Dana grada koja će se održati u Festivalskoj dvorani. Naravno, tu ćemo dočekati naše drage goste koji će nam doći na svećanu sjednicu. Onda je uvijek to prilika da se prisjetimo onoga što smo napravili u proteklih godinu dana od prošlog Dana grada, ali isto tako možda da otkrijemo i planove što će za dalje. Što se tiče evo ove godine, puno toga se radilo u Krapini, puno toga se priprema. Dali smo najzadovoljniji dinamikom, naravno da nismo, bilo je tu i objektivnih problema zbog čega neke stvari nisu mogle biti realizirane, ali isto tako moramo biti zadovoljni sa svim onom što je realizirano, a u nadi da ćemo uspjeti sve ono što smo si zacrtali za sljedeću godinu.